Hladnokrvno ubojstvo vukovarskog heroja Jean-Michel Nicolija na Ovčari, a usprkos tome što postoje i druga brojna svjedočenja o brutalnom ubojstvu dragovoljca HOS-a, državno odvjetništvo još uvijek nije podignulo optužnicu protiv njega. Upravo su zbog toga konzervativci pozvali hrvatske vlasti da se konačno pokrenu procesi kažnjavanja krivaca za zločine na Ovčari i Vukovaru. Podsjetimo, Srbija je Spasoju Petkovića izuzela od svake odgovornosti za zločine na Ovčari, te mu dodijelila status svjedoka suradnika u sklopu suđenja za Ovčaru pred specijalnim sudom u Beogradu, nakon što je pristao svjedočiti protiv osumnjičenih za pokolj više od 260 ljudi. O toj temi u Studiju 4 pozdravljamo Damira Markuša Kutinu, pripadnika HOS-a. Dobrodošli u Studiju 4. Dobro jutro. A u našem vukovarskom studiju čeka nas zamjenik gradonačelnika Vukovara, Marijan Pavliček. Dobrodošli u Studiju 4. Dobro jutro i pozdrav svim gledateljima Hrvatske radiotelevizije. Spasoje Petković sam je priznao hladnokrvnu egzekuciju Jean-Michela Nicoliera. Je li točno da živi u Vognju i radi kao policajac? Gospodine pa evo, Pavliček. Koliko imamo informacije, znači navodno dotični živi, znači na području Republike Srbije u Vognju. Međutim, evo, kao slobodan građanin i nitko još nije potegnuo nikakvo pitanje vezano za njegovo izručivanje Hrvatskoj. Naime, europarlamentarka i predsjednica Hrvatske konzervativne stranke, gospođa Ruža Tomašić, je zatražila od Europske komisije i poslala pitanje mogu li države članice Europske unije, unatoč tome što je gospodin svjedok suradnik pred specijalnim sudom u Beogradu, zatražiti njegovo procesuiranje. I odgovor Europske komisije znači glasi da neovisno odluci Srbije da svojim državljanima dodijeli status svjedoka suradnika, da države članice Europske unije, a među njima i Hrvatska, imaju pravo odlučiti hoće li se baviti predmetima iz svoje nadležnosti. Što znači da ne postoje nikakve pravne prepreke da se dotičnom gospodinu sudi pred hrvatskim sudovima, odnosno da na temelju sporazuma o međusobnom izručenju vlastitih državljana koje su potpisale Hrvatska i Srbija, Srbija dotičnog bi trebala izručiti Republici Hrvatskoj. Ukoliko ona to ne želi, ako danas sutra postane članica Europske unije na temelju europskog uhidbenog naloga, znači isti bi automatski bio uhićen i procesuiran. Znači očekujete da DORH podigne optužnicu? Naravno da očekujemo. Mislim da su to žrtve Vukovara zaslužile, posebice sada kada imamo znači pravni temelj za to. Zašto DORH do sada nije podignuo optužnicu? Pa ne znam, evo, mislim da to morate pitati njih. Možda se to radi i o dosadašnjoj politici koja se provodila na području Republike Hrvatske o takozvanim međuljudskim odnosima i dobrosusjedskim odnosima kako su bivše vlasti govorile u ovoj regiji, što je nama neprihvatljivo. Znači, mi apsolutno smatramo da se dobrosusjedski odnosi mora graditi na istini i samo na istini. Gospodine Markuš Kutina, borili ste se s Nicolierom. Evo, malo je poznato kako je on došao iz Francuske i prijavio se kao dragovoljac Domovinskog rata. Tako je, da. Došao. Ja bih se samo malo vratio na početak. Naime, prije dosta godina mi smo snimajući serijal Heroje Vukovara. Naši producenti Dominik i Eduard Galić su u Srbiji došli do tih dokumenata. 80 stranica, dakle, postoji ti dokumenti. Ja sam svoje vremena na jednoj TV kući rekao o tome i bio sam pozvan, dakle, da pred DORH-om dajem svom iskazu policiji, kutinskoj policiji. Ja sam tamo dao sve svoje saznanja i sve što je trebalo. Međutim, to je dosta godina prošlo i evo da se samo nadovežem na ono prvo vaše. Dakle, nije se ništa poduzelo. Mislim, to je evo, frapantno da znači, imamo sve, imamo priznanje, imamo sve to, ali DORH nije napravio ništa. Jean-Michel Nicolier je došao kao francuski dragovoljac u Zagreb. Jednostavno, nama pričajući na engleskom kasnije kad smo se poznali, da vidi na televiziji u Francuskoj kako jedna mala zemlja, mi Hrvati, Hrvatska, se borimo za svoju slobodu i da nam želi pomoć. Evo, to je jedna velika priča da odmah iskoristim priliku. Mi iduće godine počinjemo snimati dakle, prvi ratni film na temu Vukovara, 6. autobus. Opet, dakle, ekipa Dominik i Eduard Galić, koji su producenti i redatelji, kao i serijala Heroje Vukovara. I igrano ratni serijal, također 5 epizoda, od koje će jedna epizoda biti cijela posvećena Jean-Michelu Nicolieru. U njemu je nedavno završen film. Jean-Michel Nicolier dobio je i most je nazvan po njemu Vukovar. On je sigurno jedan od heroja Domovinskog rata. Tako je. Ja bih se ovim putem zahvalio svima u gradu Vukovaru, posebno mom prijatelju Igoru Gavriću, gospodinu isto Marijanu i naravno gradonačelniku Penavi, svima koji su pomogli da
dobije se most, dakle, i Bista da bude tamo. Znate, mi Hrvati smo imali svoju dužnost braniti svoju zemlju, on nije trebao. Odmah da napomenem, naime, preko 500 stranih dragovoljaca branilo Hrvatsku. Preko 60 Engleza, 70 Francuza, 74 poginulih stranih dragovoljaca mi imamo. To je velika brojka. Mi smo povukli jednu inicijativu, ja i prijatelj Tomislav Šulj, povjesničar, da jednu spomen ploču u Zagrebu napravimo za sve te strane dragovoljce poginule u Domovinskom ratu. To je najmanje što možemo napraviti. Kako se vi danas osjećate? Evo, i dalje su nepravde prisutne prema braniteljima. Imate li, evo, nekako, tražite li rješenje uopće za takve probleme i za neosuđene zločine? Gledajte, ja često dok pišem govorim o tome da su mi zemlja apsurdista. Evo, ja to moram nažalost reći. Ja ne znam jer ima to takvih primjera negdje u svijetu. Mi smo Hrvatska pobjednička vojska, mi smo se branili. Mi smo stvorili dakle državu krvlju dok ratni zločinci hodaju među nama. Jer ima to negdje u svijetu? Ja mislim da nema. I evo, ja konačno pozivam DORH i sve nadležne institucije da se pokrenu da rade svoj posao. Obitelj ovog francuskog dobrovoljca ni dan danas ne zna ko je kriv za ubojstvo. Tako, u biti mi sve znamo, sve se zna ko je i šta je i ko je naredio i tako dalje. Obitelj, dakle majka, živi u Karlovcu, ono što je zanimljivo, i njegov brat Paul. I oni kažu da će ovdje i umreti u Hrvatskoj i evo mi tražimo i tijelo od našeg Žana Mišela Nikolijera, ne samo njegovo tijelo, naime 64 osobe koje su ubijene na Ovčari, dakle još uvijek ne znamo gdje su im tijela. Ovdje bi napomenuo onome što se malo zna na Veleprometu je u toku okupacije Vukovara ubijeno preko 700 ljudi. O tome se još manje govori i naravno pogađate, niko nikad za to nije odgovarao. A recite nam zbog čega njegova obitelj, evo sami ste rekli da znate tko je naredio ubojstvo, tko je egzekutor, zbog čega njegova obitelj još dan danas to ne zna? Tko su počinitelji? Po mojim informacijama u Francuskoj će se dići dakle, privatna tužba protiv Spasoja Petkovića Štuke, jel to mu je kodno ime, i protiv ostalih koji su sudjelovali. Mislim da je to sramotno, zločin je počinjen u Hrvatskoj. Dakle, ovdje Hrvatska naša država bi se trebala potruditi da se sudi tim zločincima. Imamo primjer Veljka Marića. Evo, to je eklatantan primjer. Dakle, Srbija može suditi našim hrvatskim braniteljima koji su branili svoju domovinu. Mi ne možemo suditi dakle, ljudima koji su učinili takve strašne zločine i koji žive u Srbiji. Što više, on živi slobodan. Gospodine Pavliček, Veljko Marić je osuđen u Srbiji. Kakav vi razvoj situacije očekujete u ovom slučaju Spasoja Petkovića? Očekujete li njegovo izručenje Hrvatskoj? Ja očekujem i nadam se da će uistinu naša institucija pokrenuti ovaj postupak, jer mislim da bi bilo sramotno ukoliko se ovaj dio ukoliko se o ovome dijelu ne bude ništa pričalo. Naime, ne možemo prihvatiti to da i dan danas u Vukovaru oni koji su silovali vukovarske žene slobodno šeću, oni koji su sudjelovali u otvorenoj pobuni protiv Republike Hrvatske, takozvanom abolicijom, i dalje šeću po Vukovaru. I smatram da uistinu sve žrtve Vukovara to zaslužuju, a posebice žrtve sa Ovčare. HRT predstavlja novu multimedijsku platformu dostupnu svima. HRTi 12 radijskih